imali sjednicu kluba Hrvatskog naroda, gdje smo im donijeli jednu odluku, odluku očitovanja nad zakona pravima razvojačenih branitelja, članova njegovih obitelji, ja ću sad pročitati sa drugih 6 člana. Dakle, članak 1. Skupština županije Zapadne Hercegovačke prije nego se očituje na naziv zakona o pravima razvojačenih branitelja i članova njihovih obitelji, postavlja pitanje federalnom ministarstvu za pitanje branitelja i invalida Domovinskog rata. Što se dogodilo sa prednacrtom zakona razvojačenih branitelja i članova njihovih obitelji na koji se Skupština županije Zapadno Hercegovačke očitovala i uložila amandmane. Pitanje postavljamo iz razloga što se nacrt zakona pravima razvojačenih branitelja i članova njihovih obitelji dijelom razlikuje od prednacrta zakona o pravima razvojačenih branitelja i članova njihovih obitelji na koji ćemo se referirati. Članak 2. Skupština županije Zapadno Hercegovačke nacrt zakona o pravima razvojačenih branitelja i članova njihovih obitelji koji je uputilo federalno ministarstvo za pitanja branitelja invalida Domovinskog rata, prihvaća djelomično. Članak 3. Skupština županije Zapadno Hercegovačke predlaže amandmane na nacrt zakona iz članka 2 ove odluke sa zahtjevom da se ugradi u konačan tekst zakona. Amandmani iz stavka 1 ovog članka su sastavni dio ove odluke. Članak 4. Zadužuje se stručna služba Skupštine županije Zapadno Hercegovačke da federalno ministarstvo za pitanja branitelja invalida Domovinskog rata dostavlja ovu odluku i amandmane. Članak 5. Napominjemo kako djelomično prihvaćanje nacrta zakona o pravima razvojačenih branitelja, članova njihovih obitelji iz stavka 2 ove odluke ne znači trajno prenošenje nadležnosti sa županije na Federaciju Bosne i Hercegovine. Skupština županije Zapadno Hercegovačke zahtjeva da se ovom zakonodavnom tijelu dostavi konačan prijedlog zakona o pravima razvojačenih branitelja i članova njihovih kada bude u proceduru. Članak 6. ova odluka stupa na snagu dan objave u novinama županije Zapadno Hercegovačke. Amandmani na nacrt zakona o pravima razvojačenih branitelja i članova njihovih obitelji. Članak 1. Članak 5. stavak 2 mijenja se i glasi. Sredstva iz stavka 1 ovog člana osigurat će se iz proračuna Federacije Bosne i Hercegovine. U članku 5 dodaje se novi stavak 3 koji glasi. Osnovicu i način obračunavanja i uplate doprinosa svojim propisima utvrdit će zakonodavno tijelo županije na prijedlog Zavoda za zdravstveno osiguranje. Članak 2. U članku 7 dodaje se novi stavak 2 koji glasi. Osobno učešće u troškovima korištenja zdravstvene zaštite za nezaposlene razvojačene branitelje i članove njihovih obitelji osigurat će se iz proračuna Federacije Bosne i Hercegovine. Članak 3. U članku 9 stavak 2 se briše. Članak 4. Članak 11 se briše. Članak 5. U članku 12 stavak 2 mijenja se i glasi. Novčana sredstva za financiranje prava iz stavka 1 ovog članka će se osigurati u proračunu Zavoda za zdravstveno osiguranje županije u skladu s mogućnosti. Članak 6. U članku 14 stavak 1. Na kraju teksta točka se zamjenjuje zarezom i dodaju se riječi pod jednakim uvjetima na način predviđen aktivnom politikom upošljavanja utvrđeni propisima federacije, županije, grada i općine. Stavak 4. Isto članka. Riječ na način da se osobama iz člana 2 i 3 ovog zakona ukupan broj povećava za 30% se brišu. Članak 7, članak 42 se briše, članak 8, članak 51 stavak 2 se briše. Zahvaljujem gospodinu Zmijaviću. Sada bih pozvao predsjednika povjerenstva za Ustav, Poslovnik i zakonodavstvo gospodina Jusesa na danas. Hvala. Pozdravljam sve nazočne i povjerenstvo za Ustav, Poslovnik i zakonodavstvo na svojoj 5. sjednici je jednostavno prihvatio prijedlog odluke o očitovanju na nacrt zakona o pravima razvojačenih branitelja i članova njihovih obitelji. Mislite na glasno? Jednako glasno. Zahvaljujem se gospodinu Sesaru. Dobro, razvojite na malo vrijeme. Pozivam predsjednika Odbora za zdravstvo, socijalnu politiku i stradalnike Domovinskog rata, gospodina Željku Dragičevića, da nam se obrati. Pozdravljam sve prisutne. Odbor za zdravstvo, socijalnu politiku i stradalnike Domovinskog rata je u prijedlogu
4 glasa za i 2 glasa protiv. Hvala. Zahvaljujem gospodine Radičeviću.